Sa tri utakmice u petak je otvoreno 22. kolo druge Hrvatske nogometne lige. Dvije pobjede domaćina, jedan remi, ukupno 14 pogodaka. Remizirali su Dubrava i Kustošija, završilo je 3-3. Uvjerljiv je bio lider Hrvatski dragovoljac 5-0 protiv Međimurja, Sesvete protiv Hajduka 2-1. U subotu još 4 susreta, polovičan uspjeh domaćih sastava, dvije pobjede odnijeli su gosti. Drugoligaš iz Bijelog brda slavi u Solinu s minimalnih 0-1, drugi sastav Dinama bolji je bio od Rudeša 1-2. Druga momčad Osijeka na svome terenu bila bolja od favoriziranog Dugopolja, nakon 90 minuta 2-0, dok je Orijentu jedan pogodak bio dovoljan za sva tri boda protiv Intera. Kolo se nastavlja u nedjelju, na rasporedu su dva susreta, nama zanimljiviji onaj prvi. U Vinkovcima će gost biti Opatija, početak je zakazan u 12:55, bez gledatelja, ali uz izravan prijenos putem službenih stranica kluba.